majci pred pećinu i kad se pomolimo, umor nestaje i sve ono negativno iz čovjeka se izbacuje, ostaje nebo u nama. Puno puta sam znao, evo i sad sam pri tomu da zaplačem. Znači da zaplačem kao malo dijete kad nešto moli od majke. Daj mi bombona ili tako nešto, a ona od prve ti dade tu riječ mira, tu riječ stabilnosti, tu riječ da zaboraviš ono negativno, da oprostiš, da ljubiš, da sa čovjekom ne ulaziš u konflikt i neprijatelja da ljubiš. To su te riječi koje liječe dušu. Nama je duša povrijeđena. Ovo je sve zaraslo. I noga jedna i druga i šaka. Ali duša je ona koja treba duže vremena da bi zarasla. Ona krvari. A tu se ta duša liječi. Jednostavno, onda te zakrpe, draga Gospa, od jedare zakrpi. Ona ima mašinu koja to gotovo i vamo zakrpa na sve život. Jedan od simbola Lurda zasigurno je čudotvorna voda koja izvire u špilju Kazanja, nadaleko od korita rijeke Gave. Voda je s jedne strane život i bez vode nema života. No voda je i čišćenje. To je ono s čim se susrećemo u Lurdu. Mnogi vjernici kada dođu žele se upravo okupati u lurdskoj vodi. Okupat se možda i od svojih ljudskih slabosti. Od tereta koje su donijeli ovdje. Od tjeskoba koje nose u dubini svog srca. Kupanje u lurdskoj vodi, u bazenima i za ove čekaonice na otvorenom, razlog je mnogima za dolazak u Lurd. Sam postupak zatvoren je za javnost i kamere. Stoga pitamo naše hodočasnike kakva su njihova iskustva. Što su oni osjetili za ovih zatvorenih vrata? Ide se do kraja bazena, prvo se čučne pa se legne i operu ruke sa tom vodom, onda se umiva lice, glava, uši, sve i onda se popije ta voda, izmoli se još jedan put Svetoj Bernardici, Nakana i Gospi Lurdskoj i proces je praktički gotov, na kraj se vraća, obuče i to je to. Taj sami čin. Nisam bila ni gotova, suze su krenule, postoji nešto. Onaj ko ne vjeruje, grdno se vara. Čudno to da kad uroniš se u vodu i izađeš van suh si. Ne treba ti ručnik da bi se obrisao. Odoru smo obukli smo, morali su mi pomoći, suha odora, nema ništa ono. Ali i duša onda čista. Kad prođem pored cvetišta, pored Gave, otvorim pipu, polijem lice, ruke, u ovu bocu natočim pola litre vode i popijem ona liči isto, kao što je i Bernardica kad je vidjela taj izvor, pa je bio blatan, Gospa rekla pi i ona je malo samo pročistila, popila tu vodu i mnogi ljudi dođu vamo i ozdrave dušom. Najbitnije je ozdraviti dušom. Hrvatski hodočasnici u Lurd su došli autobusima. 2 dana vožnje kroz Sloveniju, Italiju i Francusku. No gospodin Zvonko, rodom Slavonac, hrvatski branitelj, časnik u mirovini, u Lurd je iz Istre došao pješice. Krenio sam nešto na kraju 3. mjeseca i prolaskom kroz Italiju, znači 7. dan sam dobio velike žuljeve, bila velika oluja i bio sam bolestan 10 dana, odležao sam tamo 4 dana u bolnici i bio preko Uskrsa kući i za vrijeme božanskog milosrđa vratio sam se nazad na stazu, na ono mjesto gdje sam trebao biti toga datuma da bi stigao na vrijeme na ovo naše vojno hodočašće. To mi je bila velika želja. Evo, sve je prošlo u redu, prošao sam preko Alpi, upoznao sam mnogo dobrih ljudi i posebno mi je zadovoljstvo što sam došao u Lurd jer ja sam ono što se kaže fan od Majke Božje Marije, onaj pravi fan, hodočasnik, njezin životni hodočasnik. To mi nije jedino hodočašće. Bio sam i u Međugorju, 2 puta pješice, 2 puta sam bio
put Svetog Jakova i bio sam pješice i kod Svete Faustine u Poljskoj, tako da sam ja hodočasnik cijeli život, ono što se kaže. Na tom putu sam doživio dosta toga. Recimo, zalutao sam u Alpama, sam zalutao u planini, napravio sam 17 km beskorisno lutajući po planini, pa sam se vratio nazad, pa sam morao spavati, tako reći u snijegu sam morao spavati jednu noć, a imao sam vreću za +10, a bilo je -2-3 sigurno. Zvonko nije jedini koji je u Lourdes na međunarodno vojno hodočašće došao s alternativnim prijevozom. Naš sljedeći sugovornik biciklom je spojio 2 marijanska svetišta, Konđilo u Bosni i Hercegovini i Lourdes. Krenuo sam iz svetišta Gospe Konđelske 1. svibnja i putovao sam 20 dana, 30 km prije ulaska u Lourdes. Ostao sam znači prespavati u kampu kako bi se pripremio za ulazak u svetište sve i planirao sam znači da dođem za nekih 2 sata. Međutim, moj se put pretvorio u nekih 6 sati. Prvo su mi se neka brda čudna koja nisam bio na karti pa smo usporavala i kad sam mislio da je sve gotovo, onda sam došao na radove gdje se cesta zanavljao asfalt i premaz katrana koji se polijepio na gume toliko da je na kraju više nije bilo moguće ni gurati bicikl. Mislio sam da je to sad to, da više nema šanse da stignem u Lourdes biciklom, a naišao sam na malo šljunka, malo prašine i onda je se to počelo lijepiti dodatno i počelo to samo od sebe strugati katran i tako da, evo, pred tabom ulaz u Lourdes bicikl tako reći poradio. Marijan Almaš možda ne može u Lourdes pješice ili biciklom, ali je u 60. godini na iznenađenje svih položio vozački ispit. Malo su ljudi bili sumnjičavi, čak sam godinu dana morao čekati Zagreba. Zagreb nije bio vjerovao da će ja moći položiti. I onda kad su mi dozvolili, normalno položio sam pravila, prvu pomoć i onda kad sam počeo voziti, čovjek koji mi je napravio preinaku, sa njim sam sjeo u auto. On kaže, kad sam ja vidio tvoju facu, kad si ti sjeo u auto i kad si povukao gas i auto kad je krenio, meni je bilo sve jasno. Ne mogu taj osjećaj opisati. Prekrasno, kad sam položio i kad sam sjeo u auto i kad ja dođem sada u Ilok ili u Našice ili u Valpovo ili bilo gdje, Vukovar, kad dođem bez problema ne moram nikoga moliti. I jedna zgoda u Vukovaru na momu bazu piše autoškola, jer osobe sa invaliditetom mogu polagati na mojem autu. Već su 4 položile, sada 5 će polagati. Ja stajem na mjesto invalida, čovjek staje pored mene, ja ne vidim ono dok on nije izišao van. On nosi štaku i izlazi van i kako izlazi van tako pogleda u auto, piše autoškola pa pogleda u mene. Pa autoškola pa pogleda u mene, ali vidi da je mjesto invalida. Sad ja sam otvorio gepek, jer ja kroz gepek izlazim i ulazim unutra u auto, otvaram gepek i on meni kaže, jel vi smijete tu parkirati? Ja mu ovako samo ruku pružim, on gleda onako malo, kad sam uvatio, izvadio kolica, onda se bletnuo nadam i onda je vidio da smijem tu parkirati. Evo dogodovština imade onda, da li treba pomoć, da li ovo, rekao ne, samo dozvoljeno gledati ovoga. Jedna uživancija, kad ja sad mogu sjesti u auto i otići kad hoću i vratiti se kad hoću. Otvaranje 66. međunarodnog vojnog hodočašća održano je u podzemnoj bazilici Pija X. 40 zemalja i oko 20.000 vojnika, policajaca i hodočasnika iz cijeloga svijeta prodefiliralo je jednom od najvećih crkava na svijetu. Hrvatska zastava, po tradiciji najveća. Kao i proteklih godina tijekom mise u bazilici Svete Krunice, hrvatski hodočasnici obnovili su svoje bračne zavjete. Neki od njih u braku su 50 godina, a neki su bračno da rekli prije 5 godina. Upoznali smo se, to jest ona je došla na obuku i ja sam njoj bio u tom trenutku nadređen. Taj dio je bio profesionalno, kada je ona završila obuku, tu smo bili
krenuli se dalje družiti, ne privatno. Moj muž ide na misije, ja hendlam doma, kako bi se reklo, djeca, kuća. Na kraju to je moja majčinska uloga, ja to prihvaćam, tako da i prije svega mogu reći da mi je čast što sam hrvatska vojnikinja, a još veća čast što imam muža za hrvatskog vojnika. Ovo nam je prvi puta, tako da vam možemo reći da smo oboje oduševljeni po pitanju Lurda i definitivno ako već Bog da, na godinu smo nazad, a ako Bog da i neki porodiljni, ne bi se bunila. Mi smo inače zajedno 45 godina, puni isto ove godine, tako da nam je ovo došlo kao jedan novi životni zavjet koji smo ovdje baš na ovom svetom mjestu obnovili i jako smo uzbuđeni, jako smo dirnuti tim. Pa stradao sam u Karlovcu na ratištu 28.12.1991. godine, inače sam dragovoljac Domovinskog rata, a stradao sam kao pripadnik 129. Karlovačke brigade od gelera, minobacačkog gelera granate. Bilo je teško u trenutku kad je suprug stradao, ali mi smo odlučili se boriti za život i nismo odustali ni u kojem trenutku, tako da smo mi to prebrodili na najbolji mogući način za našu obitelj, očuvali smo je, kasnije smo uz kćer dobili još i sina, tako da smo mi izdržali svih ovih 40 godina. Ovdje biti je poseban blagoslov, ovo mi je drugi puta, bio sam 2015. godine, prvi puta ovdje u Lurdu, tako da oduševljen sam ovdje u molitvi zajedno sa svim ovim hrvatskim braniteljima, koliko nas ima, skoro 1000, tako da je to poseban doživljaj. U Lurdu se svake godine zapale milijuni svijeća, za one kojih više nema, za one koji tek dolaze, za naše bližnje, za bolesne, za izazove i križeve koji stoje pred nama i pred ljudima koje volimo. Krist, on pobjedom na križu, pobjedom nad smrću, daruje svima nama svjetla. Kada mi, koji smo u ovoj posebnoj procesiji, stojimo pred likom blažene Djevice Marije, koja je ovdje došla da nam otvori nebeske istine, da nam podari božansku ljubav, mi želimo sa svijećama koje dižemo prema nebu reći da se i naš život proslavlja u svjetlu. Svijet je pun tame i čovjek nosi tamu. I mi ljudi često volimo više tamu nego svjetlo, jer svjetlo govori o nama. Svjetlo razotkriva naše istine, a mi želimo svoj život sačuvat za sebe. Vjera je nešto drugo. Život treba biti živo svjedočanstvo. Zato Isus došao, zato je umro i zato nam je dao da imamo udjela u spasenju i njegovu uskrsnuću. To je najljepša poruka i slika procesije sa svijećama. Na međunarodnom vojnom hodočašću ima i sporta. Igre invalida i kadeta uvijek privuku brojne natjecatelje i gledatelje. Pa jedno predivno iskustvo, evo imao sam čast sudjelovati sa ekipom Hrvatske policije, kadetima, mlado društvo, nas 15 u ekipi, 14 kadeta i ja. Bilo je dosta vruće, ali sve u svemu bilo je predivno. Cijelom trakom puta i svih ovih 8 postaja gdje smo imali određene zadatke za izvršiti, bilo je pjesme i svega i jako smo zadovoljni. Meni nije bilo preteško, sjedio sam u kolicima, oni su me gurali i nosili, bila su specijalna kolica, tako da više je bilo njima teško nego meni. Pa rekla bi da je osjećaj bio neopisiv riječima zato što velika je čast da smo imali uopće priliku predstavljati Hrvatsku i još raditi sa vojnim invalidima. Cijelim putom smo ih nosili, prelazili, saginjali se, radili sklekove, pucali, gađali loptama, stvarno je bilo neopisivo. Bilo je naporno zato jer je sunce bilo i vrućina je bila, ali izdržali smo. To su bili mladi dečki kadeti, oni to mogu i oni su htjeli, dali su se truda i bilo je odlično. Ja sam primijetio da su oni kao malo boje, uvijek pazili su najviše na mene.
kao da sam ja, ne znam, gotac, tako su obazili na mene, jer ja sam imao vojne kadete i bili su baš pravi vojnici. A na ulicama Lurda veliku pozornost privlače naši momci iz Čakovca. Malo hrvatske povijesti u Gospinu svetištu. Mi smo, znači, povijesna postrojba Zrinska garda iz Čakovca. Ove godine smo imali obljetnicu 25 godina od osnutka. Osnovani smo da se ne zaboravi obitelj Zrinski, prezime Zrinski i njihovo djelovanje u povijesti, znači po Hrvatskoj, po Mađarskoj, po našem Međimurju. U odrednicama Zrinske garde postoji domoljublje, postoji čovjekoljublje i postoji bogoljublje. Što se tiče ovog dijela priče, dolaska, slikanja, ljudi dolaze, mole, slikati, veliko mi čast, znači zamijećeni smo. Ja uvijek govorim, nas 8, 10 dolazimo iz našeg malog Međimurja i onda ljudi nas zamijete, od naših znači Hrvata, Herceg Bosne, od cijeloga svijeta, ljudi nas ostavljaju, nije mi jasno šta smo mi. Onda pokušavamo objasniti u kratkim rečenicama naše djelovanje i ljudi su oduševljeni nama, a biti dio te ekipe, čime su ljudi oduševljeni, jako velika stvar. Ispred kipa Svete Bernardice, Marijan pronalazi nadahnuće za svoje nove pjesme. Kako sam kaže, to liči dušu. Od moje 18. godine ja pišem, a to je bio onda isto jedan oslobađajući pritisak iz duše. Kad staviš riječ na papir, onda samo taj dio isto nestajao iz moje duše, ono što je nas ratnike mučilo. Danas nema toliko težine u mojoj duši, ali kad napišem pjesmu, radost je velika, zato što nešto ostaje iza čovjeka. Taj osjećaj kad pišem, nervozan sam, to zna biti noću, jer onda je tišina, nema auta, nema nekakve buke, telefona, mobitela, poruka ili ostalih drugih stvari. Znam se ustati u 4 ujutru ili tako nešto, ili 2, 3, nešto mi klikne u glavi, par riječi. Bitno je samo da 2, 3 prve riječi zapišem. To zapišem, imam uvijek pored sebe bilježnicu, pored kreveta i onda palim svjetlo, ulazim u dnevni boravak i onda dok ne završim pjesmu nestajem. Ti trenuci su nervozni. Idem kolicima vamo, pojedem u kupovanu pa se vratim nazad, pa onda dođe, pa napišem riječ dvije, pa onda neće ništa. Gledam na sat, pa išao bi spavat, majko Mila, neće riječ. Kad iščitavam, kroz pisanje, onda iščitavam i kad vidim da je to prekrasna radost. Ime moje nije tu. U prijatelja ono jest zvon, zove noć gdje zajedno smo trčali, ja prvi stigo. Ime moje na kamenu nije. Ono je u moga prijatelja izgubljeno. Ne, nego nestalo samo iz vaših sjećanja, jer na kamenu crnomu nije. Ovo je napisano u 0:19 sati 9.11.2023. u Vinkovci. Prvi nastup klape Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj dogodio se upravo ovdje u Lurdu prije točno 25 godina. Ovdje pjeva duša, a ne tehnička pripremljenost, rekao bih, klape. Ovdje osjetite tu toplinu duše, ljudi kojima smo upućeni, ljudima za koje pjevamo. Pogotovo i prvenstveno kad su u pitanju hrvatski branitelji s kojima nas povezuje veliko prijateljstvo od prvog dana na poseban način sa hrvatskim braniteljima, 100% hrvatskim ratnim vojnim invalidima i naravno njihovim obiteljima. Dobar vam dan svima, sve vas pozdravljam u ime klape Hrvatske ratne mornarice i drago nam je
i velika nam je čast da smo ovdje s vama i došli smo vas pozdraviti, a kako drugačije nego pismo. Jel može? Može. Ajmo! Morala bila večer, prijatelji moji, može razmišljati karte ako nas biva. Sidimo noćas kraj stola, a vidim da nima na stola, a pisme naše su zauvijek tu. Imam osjećaj da svaki puta kad dođem ovdje najviše se pomolim za svoje poginule hrvatske branitelje. Za svoje prijatelje koji bi volio da većinom nije da budu među nama danas, no kad nisu u mogućnosti, a onda molitva naša je ona koja doseže do njihovih duša u nebo. Slušajte, mi svi ljudi koji smo bili sudionici Domovinskog rata nosimo nekakav križ koji je breme tog vremena i jednostavno tražite nekada svoj mir, svoje spokoj, a ovo vam sigurno donosi to. Znači, definitivno nađete svoj mir, svoje neko poštovanje prema sebi, prema suborcima, prema invalidima 100%-nima i u krajnjem slučaju neko druženje iz tih vremena. Stradao sam na Maslenici 1993. godine, jednostavno još sam imao nekakve sreće u svemu tome što sam bio, ajmo reći, relativno mlad i klinac, pa nisam shvaćao to tako kako se danas shvaća. Puno mojih suboraca i prijatelja koji su ranjavani su imali puno veće posljedice psihičkih nego od samih rana. Teško se je vratiti u sredinu, ja sam volio uvijek naglasiti, za mene PTSP nisu borbe, akcije i takve stvari. Za mene PTSP onaj dan kada skinete uniformu sa sebe i morate se vratiti u nekakvo civilno okruženje, u normalu, to je jako veliki problem za nas, ljude koji smo proveli po 18 i više godina u vojsci. Kažu da sam lud, da je to vrijeme, da su prošli dani pjesama za tebe, a meni tako dođe kako čaše vina, da im pita je to vaša domovina. Stradao sam drugi dan Oluje 5. kolovoza 95. Stari Brod, blizu Petrinje, kao pripadnik druge gardijske brigade. Nisu mi dali neki izgleda da ću preživjeti, to je trajalo 3 tjedna sam bio u komi, a nakon toga je bio težak i dugotrajan oporavak koji traje i dan danas. Ali pomirio sam se sa sudbinom, obzirom da su me otpisali bili pa su me poslali gore, onda me je netko odgozio, a to je viša sila, dragi Bog, vratio na zemlju da završim još neke stvari. Nakon fakulteta se zaposlila kao osobni asistent, meni je dodijeljen on kao korisnik i tako kroz druženje i suradnju svakodnevno mi smo jednostavno zaljubili se i rodila se velika ljubav. Evo danas smo zaručeni, uskoro se i vinčamo. Tako da, i danas smo imali priliku zajedno biti ovdje ovih dana da i dodatno blagoslovimo naš budući brak i život zajedno. Evo, mi smo svjedoci čuda da evo naš poručnik, stradali poručnik Josip Milković, koji je prije točno 10 godina stradao na vojnoj vježbi, evo, obznanio svoje zaruke sa svojom zaručnicom Teom. Mi smo bili presretni da smo im mogli zapjevati
i da smo zapravo zajedno sa svima vama svjedoci tog trenutka, to je zaista jedna velika Božja milost. Evo jedna pisma, za vas, govori. Ja krsteno sada, i hoću pozvati Milana tvoja vrata. Ruku ću tražiti tvoju, najdraža moja, za mene postoji samo ti i ljubav tvoja. Jedna će Magdalena. Ovo je bilo prekrasno, baš još kad smo vidjeli reakcije drugih, ono kako plaću, znači baš se emocije skupile. Onda smo morali zaplesat, da stavi točku na i. A noću tebe sanjam i stalno čekam dan kad dođeš ti, a kad mi dođeš ti, vidio se praviš mi, zapadnja i go. Njih dvoje kad su zaplesali, emocija, malo mi je pala iz suza ovoga. To je onaj dio kad jedan čovjek koji je u kolicima, kad doživi takvu radost. Prije 10 godina moji kolege, prijatelji molili su tu za mene, za moje zdravlje. Tako da danas kad god imam priliku doći u Lourdes, zahvaliti Nebeskom Ocu za sav blagoslov, sve darove koje mi je povjerio i za zagovor Blaženoj Djevici Mariji što mi pomaže. Evo, raduje me doći tu i lipo je biti tu ljudi sa ovim divnim ljudima. I pogotovo s mojim telom, pa je nakon toliko vremena Bog me blagoslovio i sa njom, tako da imamo puno razloga za zadovoljstvo i sreću. Recimo, neki doktor su možda mi opisali, bilo je neizvjesno, bila je borba za život 52 dana kome i dan po dan, korak po korak, što se kaže, dugo je trajao oporavak, bio sam 3 godine u toplicama na rehabilitaciji, tako da evo nakon toliko vremena i puno molitve i truda sam ustao na svoje noge i kažem, ostale su posljedice, nažalost sam potpuno slijep. Nakon nezgode sam ostao potpuno slijep, ali evo Bog nekako daje snagu, ja sam pronašao utjehu u vjeri, jer mislim da čovjek bez vjere i duhovnosti nije cjelovito biće, tako da je svima potrebna ta duhovnost, evo kroz vjeru dobijam tu snagu da mogu s radošću nositi svoj životni križ. Velim, samoća je jako teška, a ovdje u zajedništvu zaboraviš za tu samoću. Jer ne možeš biti sam, ne možeš se odvojiti kad te ovaj pita nešto, ovaj te pita nešto, ovaj pita te nešto. I onda kroz taj razgovor zaboraviš svoju samoću. I onda puno lipše je u zajedništvu svima nama, a ne samo nama jer jednostavno samoća razdire. A onda u zajedništvu sve one brige i ono sve što nas nosi, sve zaboravimo i osmijeh pada pjesma, pada i poznanstva nova i onda proširi se opet krug prijateljstva. I to onda život koji onda trebamo živjeti svakim danom. A živimo ga poslije Gospe i poslije Lurda, živimo onda, samo nastavljamo taj dio. Evo, ja sam već 7. puta ovdje i onda samo sam rastao. Mada sam uvijek ostao mali, evo ga vidi kakvi jesam.